Akademija primijenjenih umjetnosti u Rijeci izvodi preddiplomske i diplomske programe iz područja primijenjene vizualno-likovne umjetnosti, dizajna, likovne pedagogije i kazališne umjetnosti. U posljednjih 10 godina svoje aktivnosti, kao jedina akademija primijenjene umjetnosti u Hrvatskoj, razvija niz umjetničkih primijenjenih sadržaja te sukladno studijskim programima oprema radionice. U radionici stakla izvodi se nastava iz specifičnih umjetničkih metoda obrade stakla kao što su vitraj, zatim fuzija kao svojevrsna tehnika taljenja i spajanja stakla s mogućnošću izrade 3D objekata. Puhanjem se izrađuju manji umjetnički višebojni predmeti višestruke namjene. Radionica za mozaik mjesto je gdje studenti savladavaju tehniku ravenskog i rimskog mozaika, te samostalno oblikuju objekte ili zidne murale od lomljenih komadića stakla, kamena, keramike i sl. Radionica za keramiku opremljena je pećima za keramiku i porculan. Studenti već nekoliko godina u sklopu te radionice izrađuju nagrade za kulturne i sportske događaje. Zbog svoje velike likovne izražajnosti, radionica keramike svake godine privlači Riječane na naše programe cjeloživotnog obrazovanja. Pored tradicionalnih umjetničkih radionica, Akademija se može pohvaliti suvremeno opremljenim studijem za fotografiju, montažu slike i zvuka te vrhunskim računalima za grafički dizajn. Ove godine smo nabavili opremu za filmski studio i uskoro ćemo započeti sa snimanjem filma za potrebe studija glume. Studij glume i medija, za razliku od drugih akademija, povezuje kazališni glumački izričaj s produkcijskim, marketinškim i kulturološkim aspektima stvaranja. Spoj tradicionalnog i suvremenog na našoj akademiji pruža neizmjerno mnogo mogućnosti za povezivanje različitih umjetničkih grana i stvaranje novih vrijednosti.